A di ti je velika lopata? Daj s velikom lopatom, prije budeš gotov. Ne bacati. A jesi ti to napunio? A puno je tu već. A ko je to bacio? A ko je to bacio? A ti to ravnaš? Jesi to poravnal? Nije to blato, to je pjesak. Ajde reci pjesak. Reci pjesak. Tu špricu potegni si in se ne bo videl, ja.